Dobrodošli poštovani. Pred nama je dnevnik. Evo što na njegovu početku danas izdvajamo. Unatoč činjenici da je nadolazeći vodeni val ozbiljan, šaljemo umirujuću poruku da sve držimo pod kontrolom i da ćemo sve izgurati, poručili predstavnici nadležnih službi s obilaska barenskih nasipa. Gotovo 3000 sudionika oživjelo ljubav prema vlastitom identitetu u okviru svečanog mimohoda Kudova, Zaprega i Konjanika u završnici Vinkovačkih jeseni. Pjesmom, plesom i bogatom gastro ponudom i u središtu Osijeka obilježen Dan Mađara. Unatoč činjenici da je nadolazeći vodeni val ozbiljan, šaljemo umirujuću poruku da sve držimo pod kontrolom, poručili su predstavnici nadležnih službi u obilasku barenskih nasipa. U Batini se idućih dana očekuje vodostaj Dunava od oko 720 cm, što je 50 cm manje nego 2013. rečeno je, kao i da bi, prema novim podacima s uzvodnih vodomjernih postaja, vodeni val do nas mogao stići niži od početnih pa i ublaženih prognoza. Ipak treba biti na razini izazova, kako službe, tako i stanovnika uz nabujalu rijeku. Ovako inače izgledaju spremišta za raznu opremu sa suhe strane nasipa u Dražu, dok im 3 metra visok krov polako nestaje pod nabujalim Dunavom s druge strane nasipa. Travnjaci, staze i obala sad su metrima pod vodom, no nasip i ustave učinkovito štite imovinu na branjenim područjima Draža, Batine i okolice. Ladislav je kapetan riječne plovidbe. Cijeli staž je plovio Dunavom, koji mu za ovakvih vodostaja završi u dvorištu. Doće samo u bašti. Sad su dobro ovaj bend napravili, sad će biti dobro, ako će izdržati taj bend. A da hoće izdržati, te da su prilike pod kontrolom, potvrdili su u obilasku barenskih nasipa danas čelnici nadležnih službi, između ostalih vatrogasci, predstavnici stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije, te dakako Hrvatskih voda. Za par sati počinjemo s izvanrednim mjerama obrane od poplava, kad vodostaj bude bio na 650, sve je spremno. Uspostavljamo stalna danonoćna dežurstva 24 sata, obilazimo teren, sve smo spremili, imamo u pričuvi oko 50.000 vreća, zatvorili smo sve prolaze, oborinske odvodnje, propuste, sva ona mjesta koja inače su otvorena kada je situacija redovita. Vrh vodenog vala koji upravo prolazi Mađarskom i ondje ostavlja za sobom prilične štete u Hrvatsku će ući u srijedu, a nove prognoze čak su nešto povoljnije od prvih. Kad gledamo uzvodne vodomjerne postaje, izgleda da val pomalo gubi snagu ovoga od Bratislave pa preko Budimpešte. Nešto niži val od početnih prognoza pa i onih ublaženih prognoza. Pa mi ovdje očekujemo vodostaj na razini 720, otprilike 725 u idućih nekoliko dana. Znači to je kad usporedimo s 2013. To kad usporedimo sa 2013. to je sigurno manje za 50 cm, moguće da će biti i više. Neprekidno se o vodostaju informiraju stanovnici ovih područja. Od jutra do mraka prate podatke o vodenom valu koji je uzvodno poharao mnoga mjesta, ali srećom gubi snagu. Koristim priliku da pošaljem poruku prije svega stanovnicima općine Draž, naselja Batina, ali i ostalih naselja koja su u Baranji i koje na neki način Dunav može ugroziti, da zaista nema razloga za paniku niti za zabrinutost, jer situacija je apsolutno pod kontrolom. Kao što znate i kao što je vidljivo, obrambeni nasipi su u izvrsnom stanju, održavani, tako da nema tu nikakvih problema, a s druge strane poduzete su sve potrebite mjere i radnje za eventualno moguću nekakvu ugrozu, odnosno Hrvatske vode sa svojim djelatnicima koji imaju bogato iskustvo sa ovakvim vodostajima i ovakvim situacijama, poduzeli su apsolutno sve mjere i sve, praktički o svim detaljima se vodi računa. Tako da, evo, želim na neki način poslati jednu umirujuću poruku da stvarno nema razloga za zabrinutost. Upravo iskustvo, a još više poduzete mjere i milijunska ranija ulaganja sada dozvoljavaju nešto sigurni stav u ovakvim situacijama. Želimo se uvjeriti u sve ono što su Hrvatske vode ovih dana kao pripremu obrane od poplava učinile, a učinili su mnogo toga kao i zadnjih nekoliko godina. Vodostaj, kao što vidimo, možemo se uvjeriti, raste, kako nas uvjeravaju Hrvatskim vodama, problema većih ne bi trebalo biti, ali ne smijemo ništa prepustiti slučaju, zato jesmo ovdje i nastavit ćemo obilaziti ovaj dio terena kako bi do srijede, kada je i najavljen
vodni val kako bi sve bilo spremno i kako bi prošlo bez većih problema. Vrh vodenog vala trebao bi dakle u srijedu ući u Hrvatsku kod Batine, a na toku Dunava u Osječko-baranjskoj županiji u dužini od 70 km visoki vodostaj i poslije će se zadržati još nekoliko dana do postupne normalizacije. A u nastavku dnevnika o drugoj vrsti rijeke, i to rijeke Čuvara tradicije, koja je potekla ulicama Vinkovaca ovog prijepodneva u okviru završnih sadržaja ovogodišnjih 59. Vinkovačkih jeseni. U svečanom mimohodu sudjelovale su 62 folklorne skupine, 30 zaprega, 68 konjanika, više dakle od 3000 ponosnih predstavnika svojih zavičaja. Lijepo je danas vidjeti to zajedništvo, tu pjesmu, taj folklor, vidjeti Hrvatsku da je danas u Vinkovcima, da ovdje kuca hrvatsko srce, da će svaka županija pokazati ono najljepše što ima, da ćemo na jedan lijepi način kroz folklor i pjesmu ispričati hrvatsku priču. Hvala svima koji prate Vinkovačke jeseni, koji nam daju tu snagu tako jedne velike manifestacije, jer znam da i dijaspora i svi Hrvati u Hrvatskoj dišu uz tradicijsku kulturu, dišu uz Vinkovce, dišu uz Vinkovačke jeseni. Danas imamo 62 kulturno-umjetnička društva u mimohodu. Imamo prethodnicu koja ima 9 sudionika, naravno tu su grbovi, zastave i ostalo. I imamo 30 zaprega i imamo 68 konjanika, tako da trebalo bi biti super atraktivno. Ukupno gotovo 3000 sudionika prošlo je ulicama grada ponosno predstavljajući svoj rodni kraj. Vinkovačke jeseni, rekli bi Vinkovčani, napokon stigla. Upravo tako, prekrasan dan, mi Vinkovčani, starosjedioci i svi oni koji su danas ovdje u Vinkovcima, koji su došli iz cijelog svijeta, da tako kažem, volimo ovu našu tradiciju, po tome smo jedinstveni, ja volim reći toga nema nigdje u svijetu, čuvamo, to ne je naš identitet, kaže odakle smo, što smo, dragi prijatelji, sa svih strana su evo ovdje na Vinkovcima, grad je pun. Volimo to, volimo tradiciju, lokal patrioti smo i volimo što smo tu. Eto. Vi nam predstavljate čaju i danas? I danas, kao i uvijek, kroz čitavu godinu. Znate, ovo je radno odijelo, tako da nije paradno. Što je posao čaje? Jao, posao čaje. Pa znači ono, organizacija svatova u smislu ono da se negdje ne kasni, kad će se jest, da se rezanci ne raskuhaju, da neka atmosfera bude dobra, da svirači ne budu žedni, to je to. Eto. Znači malo mora potjerati goste na noge? Mora. Animirati, ne potjerati, nego animirati malo. Hoćete li uspjeti danas animirati povorku? Ma hoćemo, povorka se sama animira, ali već je mariniran jedno 5 dana. Trenutno sam obučena u vezenku, imam na nogama opanke, pregač, vezenku, rubinu, svilopis na prsima, kožušak, oplečak sa velikim rukavima i na glavi maramu. Pokušali smo oživjeti ponovo kandžiju i vratiti u život, jer kandžija je nekad korištena prilikom čuvanja marve na utvajima. Znači, čordaši su dolazili na početak ulice, pucali kandžijom, to je bio znak da vlasnici stoke puste svoju stoku van. Čobani su terali tu stoku na utvaj i pri povratku ponovo u selo su s tom istom kandžijom pucali, davali znak da ljudi otvore kapije, da puste svoju stoku nazad u svoje dvorište. Što imate to na sebi? Sve prirodno, znači hlače, bijele, punene čarape, koža ovčja, maska od kože ovčje, da ne pričam, sve prirodno. Otkud nam dolazite? Iz Viškova, znači blizu rijeke, općina Viškovo. Koji običaj ćete prikazati? Alubajski zvončari, tjeranje zla. Imamo starogradsku odjeću koje su nosile dame grada Vinkovaca krajem 19. i početkom 20. stoljeća.
vidimo u različitim bojama? Da, različitima. Naravno da su građanke bile u različito odjevene bojama, da ne budemo sve iste. Ja? U kakvim prigodama se to nosilo? Pa u svečanim prigodama. Može! Opa! Ovo je inače kulturno-umjetnička udruga Letnica, iz Vočina smo, doseljeni sa Kosova prije 32 godine i vrijeme je bilo da se jedan puta i na Vinkovačkim jesenima predstavimo našu kulturu, običaje, tradiciju letničkih Hrvata. Što oni imaju na sebi, što to imaju u rukama? Ovo na sebi što nose je zavičajna letnička nošnja koja je stara više od, da ne kažem, 200 godina. Evo, kako to da ste se odlučili doći iz Njemačke? Bili smo pozvani i toliko smo se radovali, onda smo došli vamo i prvi put smo tu da sudjelimo na Vinkovačkim jesenima. Kakve nošnje imate na sebi? Nosimo ličke nošnje, ću im objasniti malo. Imamo košulju, ličku haljinu, tkanicu, bregaču, nosim i torbu sa sobom, vunene crne čarape i opanke. I maramu. Kako to da u Njemačkoj držite do hrvatske tradicije? Tamo je to još bitnije, ja mislim, jer ljudi nemaju ništa i s tim drže Hrvatsku i tradiciju i baštinu našu i ponosni smo na to. Nakon što su prošli kroz pješačku zonu, sudionici mimohoda svoj put su nastavili ulicama grada. A pjesmom, plesom i bogatom gastronomskom ponudom na Trgu Ante Starčevića u Osijeku obilježen je Dan Mađara. Mađarsko kulturno društvo Nepkör po 25. je put na svojoj najznačajnijoj manifestaciji okupilo velik broj Mađara koji su predstavili lokalnu mađarsku kulturu i tradiciju. Nisu Mađari poznati samo po dobroj paprici, kažu nam, odlično prave i kolače. Tradicionalni kolači, recimo dobošica, mađarica i više vrste sa vaniljom, čokoladom, kombinacija voća, kokosa, lješnjaka, oraha, maka, svega se može naći. U kojim prigodama se prave ovakvi kolači u Mađarskoj? Pa prave se za ovakve manifestacije, za Božić, za Uskrs, za sve, sve prigode. Kuhalo se 7 vrsta jela, a sva moraju biti dobro začinjena. Nakon dobrog jela treba kalorije i potrošiti. Mađari, naravno, vole ples. Predstavljamo našu retvolačku nošnju koja je poznata po našoj parti. Parta je inače pokazivala simbol bogatstva iz obitelji. Zatim imamo našu rubinu, bluzu koja bude uvijek sa tim čipkanim vezom. Dolazi pregača koja može biti bijela i zelena, znači simbolika crven, bijeli, zeleni, ono mađarske zastave. Imamo našu suknju, ovo je baš specifična suknja naše mađarske nošnje. Pjesmom, plesom i bogatom gastronomskom ponudom na Trgu Ante Starčevića obilježen je Dan Mađara u Osijeku. Imamo vrlo bogatu ponudu izlagača koji nude od suvenira do kolača i u pravilu većinom su to nekakvi tradicionalni mađarski ukrasi i kolači, tako da vjerujem da će svako uistinu za sebe pronaći nešto. Što se tiče folklornog, odnosno kulturnog dijela, imamo 10 folklornih skupina od kojih se neki predstavljaju sa 1 do 3 koreografije, tako da uistinu vjerujem da će šarenilo i živost mađarskog folklora uljepšati ovaj dan Osjećanima i zapravo obogatiti grad koji toliko volimo još jednim sadržajem. Inače, danas u Osijeku živi oko 800 Mađara, 2 su ovo naroda koji imaju dugu zajedničku povijest. S nacionalnom mađarskom manjinom imamo izvrsnu suradnju, rekao bih na više razina, preko Nepkora kao kulturnog društva, zatim preko prosvjetnog centra Mađara u kojem postoji i vrtić i osnovna i srednja škola u kojem djeca pohađaju školu na mađarskom jeziku, a rekao bih i na onoj najvišoj akademskoj razini na fakultetu, filozofskom fakultetu našega sveučilišta postoji i katedra za hungarologiju. Ovdje najveći dio Mađara i onako živi ovdje u području Slavonije, istočne Slavonije i Baranje. Tako da što se tiče nekog općeg stanja, naravno ono je glavni prioritet, da imamo što više djece, da imamo što više djece koje uče svoj jezik, koja uče svoje običaje i ovakve manifestacije kao što je današnja ova Dan Mađara u Osijeku, jedna od prilika da sav onaj trud i doprinos koji mađarska zajednica daje ukupnoj, dakle, zajednici ovdje u Slavoniji i Baranji da pokaže na jednom predivnom mjestu kao što je Središnji trg u Osijeku.
Vrlo sam sretan što je došlo puno više ljudi nego prošle godine, dosta puno više Mađara i drago mi je da Hrvate zanima mađarska kultura. Nakon završenog programa na trgu, sudionici su program nastavili mimohodom Osječkim ulicama. Nastavak dnevnika kao i uvijek nedjeljom rezerviran je za minute osvrta na teme i događaje koji su obilježili prethodni tjedan. Slijedi 7 u 1. Dragi Hedla. Naši saborski zastupnici vratili su se nakon kratke tromjesečne stanke u svoje zastupničke klupe i kako je red i običaj prigodom svake nove sjednice zasjedanja započeli aktualnim prijepodnevom. Kao što se očekivalo, orni, čili, veseli, kako oni koji predstavljaju saborsku većinu, tako i oni u manjini, zasuli su jedni druge pogrdnim riječima, niskim udarcima, uvredama, pa se sve nastavilo kao što je bilo u sabornici na Trgu Svetoga Marka, zgradi koja se sada renovira. Ali uz uobičajeni folklor, na kakav smo već navikli, sada se u Saboru pojavio novi problem. Dio zastupnika nezadovoljan je novom dvoranom u kojoj će se održavati sjednice, dok se stara oštećena u potresu ne renovira. Žale se da su stepenice u novom prostoru Sabora previsoke i da su umjesto 17,5 cm, koliko je standard, ove više od 20. Smeta im loša akustika, žale se na ukrasne letvice zbog kojih dobro ne vide predsjedavajućeg. Predlažemo tim zastupnicima da za promjenu odu bar dan dva na kakvu bauštelu ili za početak pročitaju priču Princeza na zrnu graška. Jesensko zasjedanje Sabora započelo je s dva posve neobična događaja. Jedan zastupnik Domovinskog pokreta i jedan Hrvatske demokratske zajednice podnijeli su ostavke na svoje funkcije. Prvi je to učinio iz prosvjeda rekavši kako se više ne želi valjati u političkom blatu, dok je drugi samo podnio ostavku bez ikakva objašnjenja. Čudno je to malo kad se ljudi odreću lijepe, sigurne plaće od oko 4000 eura i svega drugog što uz to ide. No, vjerojatno su obojica imala jaka razloga zašto su to učinili, a možda ćemo i mi obični smrtnici uskoro saznati zašto su se odlučili na taj potez. I tako dok dvojica odlaze samovoljno, kako se nekad govorilo, ničim izazvani, jedan bi nasilu htio u Sabor, pa čak prijeti i tužbama ukoliko u tome ne uspije. Radi se o zastupniku koji je bio siguran da će biti izabran u Europski parlament, što mu je izmaklo, pa je preuranjeno dao ostavku na zastupničku dužnost u Hrvatskom saboru, koju sada očajnički želi. Ali, kažu iz Sabora, to više nije moguće. A tko je kriv tom zastupniku koji očito nikada nije čuo za izreku bolje vrabac u ruci nego golub na grani? Možda to ne primjećujete, ali Hrvatskom čini se na sve strane teku med i mlijeko. I dok su u brojnim europskim državama ulice poplavljene vodom od silnih kiša koje su pale proteklih dana, u nas na ulicama med i mlijeko. Premijer tako neki dan u velikom intervju za jednu televiziju kaže: Hrvati nikad nisu bolje živjeli, nikad veće plaće, nikad veće mirovine, nikad više zaposlenih, nikad manje nezaposlenih. A da premijer ne govori isprazno, stigla i potvrda kreditne agencije S&P, koja kaže da je Hrvatska prvi put u svojoj povijesti ostvarila kreditni rejting A-. U obrazloženju su naveli da bi u sljedeće dvije godine hrvatski rejting mogao još više narasti. Takav kreditni rejting znači da je rizik Hrvatske da ne vrati dug, odnosno da bankrotira, iznimno mali. Zbog manjeg rizika da neće vratiti dug, Hrvatska će se moći jeftinije zaduživati. Zaista, zvuči lijepo i prija svakom uhu kada i ta priča ne bi imala ono glasovito ali. U ovom slučaju to ali glasi: lijepo je to što država ima tako visok rejting i što će se sada moći jeftinije zaduživati, no bilo bi još ljepše kada bi hrvatski građani u bankama imali takav rejting, pa da i oni dođu do jeftinijih kredita. Dok ovo pišemo, još nije poznato tko će biti novi šef najjače oporbene stranke, SDP-a, u kojem se za mjesto predsjednika Lavovski bore Siniša Hajdaš-Dončić i Zoran Paunović. Oni su u prvom krugu izbora prošle subote dobili najviše glasova, no nijedan dovoljno da bi pobjedu mogao odnijeti u prvom krugu. Između dva kruga glasanja podiglo se dosta prašine oko regularnosti izbora u prvom krugu.
Osobito se ističe Split, odakle stižu vijesti da su neki članovi prijavljeni da su izašli na birališta, a kažu da nisu. Iz drugih dijelova zemlje stižu pak glasovi kako je ondje na izbor izašlo više osoba nego što ondje imaju članova. A cijela priča zamutila se i oko istupa jedne od najutjecajnijih članica SDP-a Sabine Glasovac, koja je ovoga tjedna javno izjavila kako će ona glasati za Zorana Paunovića. Rekla je kako je SDP tri put pokušavao doći na vlast istim politikama i tri put izgubio izbore. I dodala, mislim da je Zoran osoba koja je spremna okupljati, ima novu energiju koja može motivirati našu biračku bazu, ali i široku javnost. Pa ako uistinu Sinišu pobjedi Zoran, slogan SDP-a mogao bi biti i poslije Zorana Zoran. Većinu hrvatskih umirovljenika, ali i ostalih građana s malim mjesečnim primanjima, od prvog dana sljedeće godine čeka ozbiljno povećanje prihoda i to za nevjerojatnih 15%. Sada za stotinu skupljenih plastičnih boca, limenki i staklenki dobivaju 7 eura, a od nove godine za istu količinu dobit će vrtoglavih 10 eura. A kako ima onih iznimno vrijednih koji mjesečno skupe 1000 i više povratnih boca, takvi bi svoje mjesečne prihode mogli povećati za nezamislivih 300 eura, odnosno umjesto dosadašnjih 700 eura, zaraditi cijelu 1000. Za tako sretan početak sljedeće godine mogu zahvaliti Uredbi o naknadi gospodarenja otpadom i povratnoj naknadi, koju je Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije uputilo u javno savjetovanje. Pa ako sve prođe kako se očekuje, a malo tko sumnja da neće, eto sretnih dana pred skupljačima boce i limenki. Oni najmudriji vjerojatno skupljat će povratnu ambalažu, ali ju neće vraćati sve do prvog radnog dana 2025. Jer tko će lud dati nešto za 7 centi kada će već sutra vrijediti cijelih 10? Ima poslovica koja kaže dok jednom ne smrkne, drugom ne svane, ali i druga koja veli što ne platiš na mostu, platit ćeš na ćupriji. I dok će skupljači boca od nove godine profitirati, svi drugi građani platit će ceh u svakoj kupovini u samoposluzi budu li u svojim košaricama imali voće i povrće u vrećicama koje su dosad besplatno uzimali na odjelu tih namirnica. Znate ono, izaberete jabuke, kruške, naranče, krumpir, luk ili papriku, stavite ih u vrećicu pa na vagu ili nosite na blagajnu da ih ondje izvažu. A vrećica badave, ne košta vas ni centa. Sada više neće moći tako. Svaku ćete vrećicu platiti. Još se ne zna koliko. Ali ne sumnjajući u našu poslovičnu snalažljivost i sklonost izbjegavanju i nepoštivanju propisa, uopće ne sumnjamo kako će se netko dosjetiti pa svaku jabuku, papriku, luk ili krumpir izvagati posebno i na njih nalijepiti onu malu naljepnicu s cijenom ili naprosto doći na blagajnu pa tražiti da blagajnica izvaže svaku posebno. Biće doduše malo teško pri kupovini graha, ali daleko je još nova godina. Valjda će se i zato naći rješenje. Da su ove godine šljive rodile kao malo kad, zna svatko tko je prolazio pored slavonskih šljivika, gdje su se grane savijele i pucale od silnih plodova. A kad je rodna godina i obilje šljiva, ne manjka ni rakije. A kad ne manjka rakije, dobro prođe i porezna uprava, o čemu svjedoči i priča stigla iz jednog mjesta nadomak Slavonskog Broda. Ondje su službenici tamošnjeg carinskog ureda jednoj osobi oduzeli gotovo 6700 litara rakije, kao i opremu za proizvodnju alkoholnih pića. U podrumu obiteljske kuće i u vikendici u vlasništvu te osobe pronađena su dva neprijavljena kotla za pečenje rakije, zapremine 100 i 216 litara, te ukupno 6692 litre raznih vrsta rakije, ponajviše šljivovice, ali rakije od jabuka, dunja i kruške, te lozovače. Naravno, porezna će uprava protiv vrijednog proizvođača podnijeti kaznenu prijavu nadležnom općinskom državnom odvjetništvu zbog kaznenog djela nedozvoljene proizvodnje. Sva silna rakija vlasniku je privremeno oduzeta sve dok ne završi upravni postupak i dok ne bude doneseno rješenje o obračunu i naplati trošarine, a ta je cifra vrtoglava. Radi se o ukupnom iznosu od 29.244 eura. Pa što drugo nego uzeti čašicu u ruke i reći živjeli i uzdravlje. Vrijeme sutra slično današnjem, u većini krajeva djelomica na istoku i pretežno sunčano i to nakon ponegdje kratkotrajne jutarnje magle. Vjetar većinom slab, mjestimice umjeren južni.
Jutarnja temperatura između 7 i 12, dok ćemo u Slavoniji danju mjeriti 25 stupnjeva Celzijevih. To bi bilo sve u našim informativnim minutama. Od nas još samo preporuka da i dalje ostanete uz program Osječke televizije. Srdačan pozdrav!